Dobar dan svima, a posebno veliki pozdrav svoj djeci u Narodnoj biblioteci Požega iz Gradske sveučilišne knjižnice ovdje u Osijeku sa Odjela za rad s djecom i mladima. Ja sam Dubravka i danas ću zajedno s vama obilježiti Svjetski dan čitanja na glas i to tako što ću s vama podijeliti, jer priče se jako vole dijeliti, kao što znate, jednu priču. Biće to priča o tajni. Svi imamo neke tajne i svi volimo neke tajne. Pa evo, možemo odmah krenuti. Negdje daleko, u jednom velikom gradu, sivom i bez boje, živio je maleni dječak. Svakoga je dana tužno gledao sivo nebo, sive ulice pune sivi kuća, sive parkove i siva stabla, sive ljude i sivu djecu. Često je maleni dječak osjećao da sve može biti drugačije, samo nije znao kako. Za početak, maleni je dječak imao tajnu. Bila je to njegova velika tajna za koju nitko nije znao. No, kao što znate, tajne su uvijek teške za onoga tko ih čuva, a osobito ako je neko tako malen kao što je bio naš maleni dječak. I tako je jednog sivog dana maleni dječak odlučio svoju veliku tajnu podijeliti s prijateljima. Jer s prijateljima je sve lakše. A nekako je, čim je to odlučio, i malenom dječaku odmah bilo lakše. Pozvao je prijatelje u svoju sivu sobu, a oni su svi posjedali u krug oko njega i nestrpljivo čekali da saznaju sve o toj čudesnoj tajni. I maleni je dječak započeo pričati tihim glasom. A što se dogodilo dalje, to ćete saznati svakako ako pročitate priču tajna ili neku drugu priču. Jer vi već sigurno znate da nas priče vode u svijet mašte, da je lijepo čitati i uživati u čitanju. A vam ja zato želim da uživate u čitanju, da rastete uz knjige i da maštate. Pozdrav!